Yuval Noah Harari. Sapiens. Kratka povijest čovječanstva. S engleskoga preveo Predrag Raos. Čita Janoš Römer. Prije otprilike 70.000 godina, organizmi koji su pripadali biološkoj vrsti Homo sapiens počeli su stvarati takozvane kulture. Kasniji razvoj tih ljudskih kultura zovemo poviješću. Tijek su povijesti odredile 3 važne revolucije. Prije otprilike 70.000 godina kognitivna je revolucija pokrenula i samu povijest. Povijest je pak prije oko 12.000 godina ubrzala agrarna revolucija. Znanstvena revolucija, koja je krenula prije samo 500 godina, mogla bi lako zaključiti povijest i započeti nešto sasvim drugo. Ova nam knjiga priča priču o tome kako su te revolucije utjecale na ljude i bliske im organizme.